pitanje o stupnju prilagođenosti visokoobrazovnih ustanova zaista je teško dati odgovor na razini općenitosti. Različite ustanove naravno različito postupaju, različito razmišljaju. Neke su prilagodljivije, brže odgovaraju zahtjevima trenutka, dok se neke, nažalost, bave samim sobima. Možda je, ali naglašavam možda, djelomičan odgovor na to pitanje sadržan u podatku o zapošljivosti završenih studenata pojedinih studija, odnosno strukture nezaposlenih osoba registriranih unutar skupine visokoobrazovne populacije. Sigurno bi bilo zanimljivo pronaći odgovore na sljedeća pitanja. Koliki se postotak sadržaja studijskih programa mijenja u visokoobrazovnim ustanovama na godišnjoj razini? A trebao bi se mijenjati. Koliko je RH razvijenih studijskih programa za zanimanja budućnosti i koja su to zanimanja budućnosti? Koliko je od tih razvijenih studijskih programa u funkciji, dakle studijskih programa za zanimanja budućnosti? Da li visokoobrazovne ustanove trebaju odgovoriti na trenutno zahtjeve tržišta rada ili na buduće zahtjeve tržišta rada? Ako je pak potrebno odgovoriti na buduće potrebe tržišta rada, tko će te buduće zahtjeve pred visokoobrazovne ustanove današnjice postaviti? Smatram da bismo se svakako trebali pitati o budućim potrebama tržišta rada. Aktivno ih promišljati, pa čak i ponekad riskirati, ako je potrebno, biti nesvaćeni u početku. Opće je poznata činjenica da trenutno hrvatskim tržištem rada dominira problem strukturne nezaposlenosti. S druge strane, postoji ogroman problem kada sagledate percepciju poslodavca i očekivanja koje oni, poslodavci, imaju od proizvoda kojim isporučuje obrazovni sustav. Naprimjer, svega 11% poslodavaca smatra da je razina kvalifikacije 6 zadovoljavajuća, a istovremeno 81% poslodavaca misli da je potrebno imati razinu 7 master studija. Od sredine 2000-ih visoko obrazovanje je svoj najveći porast doživjelo upravo u onim poljima znanosti koja bilježe suficit. To je naravno problem. Samo 42% poslodavaca misli kako mladi s diplomom mogu odmah početi raditi, dok iz obrazovnih institucija to isto misli 72%, ajmo reći, menadžera. Diskrepancija je više nego očita i očigledna. Jedan od problema je zasigurno i neracionalno visok broj studijskih programa koji se izvode u izrazito suficitarnim, a pritom, nažalost, neproizvodnim zanimanjima. Treći problem je mogući neodgovoran odnos prilikom promišljanja odabira budućeg zanimanja. Naime, prema nekim istraživanjima, maturanti često prilikom odabira budućeg zanimanja ne donose odluku temeljenu na podacima ili, na primjer, na trendovima, već na osjećaju, na preporuci ili pak na težnji da im studij bude što lakši, odnosno da studiraju s prijateljima. Odgovor je zaista više nego kompleksan. Morao bi sadržavati istodobnu provedbu brojnih mjera, rezultate kojih možemo očekivati, rekao bih optimistično, za 15 godina. No čini mi se da nade ima ako društvo ovim bremenitim vremenima prepozna i osvijesti dugoročnu važnost dvaju, usudio bi se zaista reći, reformskih instrumenata. Jedan koji tek treba zaživjeti kroz odgovarajuće provedbene akte, a to je Zakon o hrvatskom kvalifikacijskom okviru, a u drugom je netom okončena javna rasprava. Zaista se velika rasprava vodila o prijedlogu strategije odgoja, obrazovanja, znanosti i tehnologije. Ciljevi i mjere unutar predložene strategije imaju upravo cilj razvoja studijskih programa u skladu sa hrvatskim kvalifikacijskim okvirom. Možda je najbolji način s ciljem iznalaženja odgovora na to pitanje da proučimo jednu matricu. Matricu koju bismo dobili na način da povežemo tržište rada i visoko obrazovanje. Dvije opcije pritom trebamo sagledati za tržište rada. Opcija A, tržište rada zna što treba, i opcija B, tržište rada ne zna što treba. S druge strane, visoko obrazovanje daje proizvode, dakle izlazni proizvod, diplomante, adekvatnih znanja i vještina, to je opcija A, i opcija B, visoko obrazovanje daje proizvod diplomante neadekvatnih znanja i vještina. Kada povežete te dvije opcije
sa podopcijama A i B, jel tako? Dakle, tržište rada, visoko obrazovanje sa podopcijama u matricu, dobit ćete 4 kvadranta. U prvom kvadrantu je idealna situacija kada tržište rada zna što treba, izlazni proizvodi, diplomanti visokog obrazovanja imaju adekvatna znanja i vještine i to je gotovo pa idealna situacija. Druga situacija je kada tržište rada zna što treba, ali završni proizvod visokog obrazovanja ima neadekvatna znanja i vještine. To je naravno problem. Tu govorimo već o neusklađenosti. Treća situacija je kada tržište rada ne zna što treba, ali završni proizvod visokog obrazovanja ima adekvatna znanja i vještine. To pak znači da u toj situaciji tržište rada ne koristi potencijal visokog obrazovanja na pravi način. I četvrta situacija, koja je najteža od sve četiri, gotovo pa katastrofična, to je situacija kada tržište rada ne zna što treba, a s druge strane visoko obrazovanje proizvodi stručnjake, diplomante, koji imaju neadekvatna znanja i vještine i u toj situaciji čak ne postoji ni potencijal iskorištavanja znanja i vještina diplomanata, odnosno proizvoda visokog obrazovanja. Pa, podaci dobiveni iz kompleksnog istraživanja, koje je provedeno 2010. godine na razini EU, a koje je uključilo i Hrvatsku, pokazalo je da se u mnogim parametrima Hrvatska po pitanju odnosa obrazovanja i tržišta rada, nažalost, nalazi u skupini zemalja koje su ispod prosjeka. Zaista me jako žalosti da se Hrvatska nalazi na zadnjem mjestu po pitanju važnosti koje poslodavci pridaju analitičkim vještinama i vještinama rješavanja problema, a koje bi završeni studenti trebali imati u sljedećih 5 do 10 godina. Dakle, svega 16% poslodavaca u RH drži da su te vještine važne. A uzmite na primjer Austriju, 41% poslodavaca misli to isto, a u Danskoj pak njih 45%. Jedna od strateških smjernica Efektusa je zapravo osigurati modernu, kreativnu, stručnu koncepciju izvođenja programa, a kako bi studentima pružili primjerenu razinu znanja, vještina i njihovih kompetencija. Na taj način studentima nastojimo omogućiti osposobljavanje za izravno uključivanje u profesiju za svoju su se školovali, a mislim da je to zaista jako važno. Dinamično poslovno okruženje, s druge strane, zahtjeva stručnjake koji su u stanju pratiti promjene i na područjima financija, ali i na područjima prava koja su relevantna za financijsko poslovanje. Naglasak je stavljen na interdisciplinarno obrazovanje koje potencijalnom poslodavcu omogućuje zapošljavanje takozvanog 2-1 stručnog prvostupnika, odnosno stručnog prvostupnika koji je kompetentan i za istovremeno obavljanje poslova u dva vrlo usko isprepletena, da tako kažem, područja. Dakle, taj pristup interdisciplinarnosti svakako bismo preporučili svim promišljateljima obrazovnih politika, kreatorima studijskih programa. Interdisciplinarnost je ključna riječ. Iz visokih škola, s druge strane, moraju izaći stručnjaci koji mogu odmah i efikasno, ali i efektivno početi raditi.